Hvala Isus i Marija, lijep pozdrav, fra Miljenko Šteko. Drago mi je da ste gost u emisiji Pot po tih. Dobrodošli. Još bolje našao. Molim vas da se našim gledalcima u emisiji Pot po tih, putevi po Hrvatsko, nakratko predstavite. Pa evo, zovem se dakle fra Miljenko Šteko, imam 40 godina, u Međugorju sam već 2 godine.
Usto sam i vikar u Hercegovačkoj Franjevačkoj provinciji. Prije dolaska u Međugorje živio sam u Zagrebu 7 godina, bio odgojitelj bogoslova, a prije toga u Rimu na postdiplomskom studiju. Eto, živim i radim i vodim informativni centar Mir Međugorje. Šta možda znači da ste vikar? A to znači zamjenik provincijala. Dakle, kad nema provincijala tu, onda vršim ulogu poglavara u zajednici, redovitom vlašću. A inače u redovitom poslovanju, dakle, pomažem provincijalu i upravi provincije. Molim vas da predstavite informativni centar Mir Međugorje. Sada gledaju nas gledalci i po čitavi Sloveniji i tisti koji nas prate preko interneta, preko katoličkog web sajta slovenačkog RKC. Možda kako se najaviti za dolazak u Međugorje najprije? Dakle, informativni centar Mir Međugorje je sve ono zapravo što nije župa i informativni centar je postao kao potreba da se ono što sadržava fenomen Međugorja prenese na jedan istinit, korektan način. Informativni centar Mir Međugorje ima nekoliko svojih odjela. Ima odjel izdavaštva u koji spadaju naša i novina, Glasnik Mira, pa sva druga međugorska izdanja, knjiga, tiskovina, kalendara. Medijski dio je radio postaja Mir Međugorje, internet i ured informacija, dakle jedan kompleksan sustav koji zapravo je nikao ne kako bi širio promidžbu o Međugorju, nego kao da bi dao svjedočanstvo onome što se čulo, vidjelo, iskusilo, jer mnogi ljudi kad dođu tu žele ostati povezani s Međugorjem. Dakle, počelo je sve izdavanjem manjih i većih listića, preko radio postaje od prije 11,5 godina, pa do Glasnika Mira koji je prije 3 godine započet ovdje u Međugorju, prije izdavan u Zagrebu Glas Mira. Dakle, ljudi kad dođu ovdje dožive obraćene i žele ostaviti određeno svjedočanstvo, jednostavno im informativni centar Mir Međugorje služi da to mogu učiniti, a mi onda i dati drugima koji to od nas traže. Naravno, tu je radio postaje Mir Međugorje, već ste i razgovarali s nekim od novinara ili voditeljem tog odjela, prenosi uživo molitveni program iz Međugorske župne crkve. I evo, to je ono što je možda kao okosnica svega programa i te postaje i svega onog što se događa u Međugorju. Za najaviti skupinu, dakle, naš ured informacija, gdje ćete vi vjerojatno objaviti i brojeve tamo, otvoren je svaki dan i od 8 do 18 sati. Ljudi zovu, traže određene informacije, dakle mi ne tražimo smještaj, nismo u nikakvu biznisu, nego samo dajemo informacije ljudima gdje što mogu naći, određene brošure o Međugorju, karte, kako se mogu snaći, i bilježimo hodočasnike, odakle dolaze, koliko ih ima, upućujemo ih za sakristiju sestrama ili župniku, ovisno što treba prijaviti, treba li im sveta misa, imali svoga svećenika. I evo, dakle, ured informacija je klasični ured informacija kao bilo gdje u svijetu. Si nas silno ljubio, Isuse moj, sebe si sama predao. Isuse moj, na križu si završio, u ranama krvlju obliven,
ostavljen od svih zaboravljen. Isuse moj, sebe nisi čuvao. Isuse moj, grijehe si naše ponio. Isuse moj, svu bjedu našu uzeo. Do nas se ponizio, jer si nas silno ljubio. Isuse moj, kako da ne plačem, da žalostan ne budem, kada nikog nema da ljubav njemu uzvrati. Kada nikog nema da sa mnom zaplače, ljubav nije ljubljena. Koliko si nas silno ljubio, Isuse moj, sebe si sama predao. Isuse moj, na križu si završio, u ranama krvlju obliven, ostavljen od svih zaboravljen. Isuse moj, kako da ne plačem, da žalostan ne budem, kada nikog nema da ljubav njemu uzvrati. Kada nikog nema da sa mnom zaplačem, što ljubav nije ljubljena. Kako da ne plačem, da žalostan ne budem, kada nikog nema da ljubav njemu uzvrati. Kada nikog nema da sa mnom zaplačem, što ljubav nije ljubljena. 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 Možda imate koji podatak koliko hodočasnika dolazi u jedni godini kod vas? Teško je kazati koliko hodočasnika, jer nitko zapravo ne vodi precizne statistike. Prije 2 godine, ili po broju pričesti, je bilo 1.600.000 pričesti. Ako to usporedimo sa stvarnim brojem ljudi koji pristupaju na pričest, dakle možemo reći, ajde 1/3 da od tog dijela se pričesti, općenito kad se vidi u crkvi, ali koliko ljudi se pričesti.
Sigurno onda ljudi su tu koji ostaju po nekoliko dana, neki su samo jedan dan. Teško je izbaciti tu kalkulaciju da čovjek ne bi pretjerao ili umanjio taj broj. Po statistikama talijanskog konzulata, odnosno ambasade u Bosni i Hercegovini, oni računaju oko 600.000 Talijana da dođe u Međugorje, dakle više od pola miliona. Iz Slovenije znamo da možda je Slovenija po broju dolazaka i po broju pučanstva jedna od najvećih zemalja, odnosno zemalja koje najviše posjećuju Međugorje. Naravno, tu je Hrvatska, tu je Austrija, Njemačka, Irska, dakle, Poljska, i zapravo nema zemlje odakle, ako smijem tako reći, odakle nije bilo hodočasnika. Za festival mladih, na primjer, mi imamo oko 70 i 70 zemalja mlade, a kroz cijelu godinu dolaze od svakud. Dakle, ne bi se upuštao previše u brojke, sigurno je milionska cifra. Kako vidite plodove Međugorja? Pa plodovi Međugorja, ono što ih ja vidim i susrećući se s ljudima, nisam još susreo da je neko ogorčen otišao iz Međugorja. Međugorje ne donosi nikakve apokaliptične slike, Međugorje ne plaši nikoga, Međugorje širi mir, i ono što ostaje kao obilježje Međugorja od početka, mir između Boga i čovjeka i mir među ljudima. I rekao bih da je to temeljna crta Međugorja koja ostavlja plodove upravo mira u dušama tolikih. U katoličkom svijetu sigurno je Međugorje poznato kao molitveno mjesto i ispovjedaonica svijeta. I u drugim krajevima Međugorje je prepoznato, dakle, u jednom obzoru upravo tog mira koji Bog daje, evo, ovdje na zemlji. Naravno, brojna su ozdravljenja, svjedočanstva ozdravljenja, i ono što bi ja posebno istakao su moralna ozdravljenja. Ljudi koji, može se nama to učiniti neka mala sitnica stvar, ali čovjek kako osjeća da se oslobodi na jedan čudotvoran, ljekovit način onoga što ga je pritiskalo, onda je to za mene velika stvar. Dakle, svatko od nas je u isto vrijeme i mali i veliki, naši problemi su i mali i veliki, ali kad gledamo konkretnog čovjeka, onda je to sigurno i svaki put nešto lijepo. Meni se čini interesantno, nema policajcov, tako mnoštvo ljudi, a sve kao da Gospa vodi i uređuje. Svima se to učini, a nama posebno koji smo ovdje. Dakle, mi niti imamo nekakve službe da bi nešto sigurnost gradili, i zbilja, hvala Bogu, Međugorje evo sve ove godine živeći u unutarnja sigurnost. Evo, tako je bi to nazvao. Šta bi na kraju kazali našim gledalcima emisije Putevi? Šta bi im preporučili? Možda koji nasvet? Pa evo, ja najprije pozdravljam i drago mi je svaki put susresti. Često i govorim, hodočasnicima, katehezu održim, iz Slovenije. Dakle, vrlo važno je da motiv u Međugorje ne bude traženje čudesa, čuda, nego da to bude, istinski vjerski motiv, otkriti i bolje živjeti svoju vjeru, i Međugorje to daje upravo mnogima. Budući da vodim i seminare za svećenike i bračne parove, puno ih je bilo i Slovenije, u njih posebno pozdravljam jer sam se s mnogima upoznao na ti. Dakle, ono što je u ovoj 800. obljetnici Franjevaštva postalo prepoznatljivo u cijelom svijetu kao franjevački pozdrav, mir i dobro, ja upravo to želim. Želim i mir u srcu, mir u obiteljima i dobro koje uvijek nam dolazi samo od Boga. Evo, neka ih prati upravo po dobru i Božji blagoslov. Zahvaljujem se vama na lijepim riječima, na razgovoru.
Hvala lijepa svim gledalcima i hvala da ste bili sa nama. Lijep pozdrav svima iz Međugorja. Hvala Isus i Marija. Hvaljen Isus i Marija.那是不能嘛，好干。